Srednjoškolci ujedinjeni u Vijeću učenika Bosne i Hercegovine u Sarajevu su performansom obilježili Dan pobjede nad fašizmom i poručili političarima vrijeme je kolektivno napuštamo Bosnu i Hercegovinu. Oko 500 srednjoškolaca iz svih krajeva zemlje jasno su poručili da ovdje ne vide svoju budućnost i da su primorani tražiti svoje bolje sutra negdje drugo. Mi 5 godina vodimo jednu kampanju koja nosi naziv Želimo znati, a ove godine kampanja nosi naziv Već 5 godina želimo znati kada će ovaj šit stati. Naime, ta skraćenica šit uzeta iz naše prve kampanje i šit u stvari simbolički znači šuti i trpi i mi se već 5 godina pitamo kada će srednjoškolci u Bosni i Hercegovini prestati šutiti, trpiti i uraditi nešto po ovom pitanju. Oni će danas napustiti zvanično Bosnu i Hercegovinu i otići dakle iz Bosne i Hercegovine, a samim tim želimo na ovom mjestu vlastima na Dan Europe poručiti da su srednjoškolci ti mladi ljudi koji su već 5 godina pružali priliku vlastima i ne žele više da šute i trpe, već žele dakle da se izgrade i da nađu bolje mjesto za bolji život.